Jučer privođenja. Potom ispitivanja, onda i odluka Županijskog suda u Dubrovniku. Troje osumnjičenih ostaju u istražnom zatvoru do daljnjega. Nakon što su izložili svoje stajališta, oni i njihovi branitelji, te državni odvjetnik, određen istražni zatvor protiv svih trojica osumnjičenika, i to iz dvije zakonske osnove, znači opasnost od bijega i opasnost od uticaja na svjedoke, uglavnom na članove obitelji osumnjičenika. Za sad se svi brane šutnjom, a terete se za počinjenje kaznenih djela zlouporabe povjerenja u gospodarskom poslovanju i kazneno djelo krivotvorenja službene ili poslovne isprave. Ona se brani za sada, dakle, šutnjom, s obzirom da želimo napraviti detaljan uvid u sam spis, istražiti spis i postaviti najbolju obranu za moju branjenicu. Za sad poznata materijalna šteta iznosi 5.300.000 kuna, a nastala je u razdoblju od 1. siječnja 2016. do travnja ove godine. Tu je za ovo teže djelo, znači za uporabe povjerenja u gospodarskom poslovanju, zapriječena kazna zatvora od 1 do 10 godina. Jedna od osumnjičenih je bila voditeljica poslovnice, dok su ostalo dvoje, kako neslužbeno saznajemo, na poziciji referenta. Odvjetnici su najavili žalbu na odluku suda. Istražni sudac je odlučio da za sada postoji mogućnost od opasnosti bijega, zato što se osobe prebivaju na područjima koje su blizu granice sa Bosnom i Hercegovinom, iako nemaju strani državljanstva, što za sada ne možemo prihvatiti jer je ovaj predmet postao aktivan kako javnosti medijski već 15-20 dana i da su bilo tko htio do sada mogao je slobodno pobjeći. Smatramo da moja branjenica nikako nema namjeru bježati niti se skrivati, dakle, od nadležnih tijela. Ona da je to mislila, uradila već kroz 15 dana, koliko je i ovo već trajalo od same prijave kaznenog djela. Da novci nedostaju, pokazala interna revizija. Koliko su bile česte kontrole, ako ih je i bilo, za sad je nepoznato. Budući da se čin za koji se osumnjičeni terete navodno događa u razdoblju od 3 godine, postavlja se pitanje jesu li nadležna tijela u ovom slučaju zakazala. Daljnju istragu vodi Županijsko državno odvjetništvo u Dubrovniku.